to je Plenkovićeva noćna mora i neka je ima dok hoće. Dakle, ugovor nismo potpisali zato što ako niste znali, vlada potpisuje ugovor. Šta da vam kažem? To je kao da pitate načelnika, Zdravka Zeke nije rodio, zato je muško. Ne možemo raditi. Jednako tako, tako hrvatski zakoni kažu, ugovore sklapa, o njima pregovara i sklapa ih vlada, a ratificira i potvrđuje Hrvatski sabor. To Radman vjerojatno ne zna, ali evo ja mu kažem, Plenković vjerojatno zna, pa onda neka nešto učini po tom pitanju. A što se tiče same materije tog ugovora, ja ga ne bih potpisao. Ovo inače nije tema za razgovor na trgu i na asfaltu, nego na Vijeću za nacionalnu sigurnost, koje Plenković i njegovi trabanti sustavno izbjegavaju i obstruiraju. A Ustavni sud, hvala ti Bože na odlasku, ko zna što nas čeka, s tim nema nikakvih problema, a sa mojom kandidaturom na parlamentarnim izborima, koja je potpuno ustavna, ima problema, pa onda opet na kraju izjavi da su izbori održani po Ustavu. Međutim, sadržaj tog ugovora sa Ukrajinom je nešto što ne bih potpisivao. Naprosto, ta vrsta suradnje koja uključuje i vojnu pomoć nije nešto u čemu vidim Hrvatsku. To govorim cijelo vrijeme i cijelo vrijeme stojim kao nekakva zadnja barijera razuma i odgovornosti između Hrvatske i HDZ-a i Plenkovića koji nas pokušava angažirati u ratu što je moguće više. To radi cijelo vrijeme i nažalost trenutno je situacija takva da ne mogu reći da sam optimist. Što se tiče sigurnosne situacije u Europi i u svijetu, to ne izgleda nikako i Hrvatskoj nije mjesto da se gura tamo gdje joj nije mjesto, gdje joj zdrav razum nalaže da joj nije mjesto. Hrvatska nije granična država, Hrvatska nije na Baltiku, Hrvatska nije na Kavkazu. Hrvatska se dosta napatila i nakrvarila za ono što danas neki čuvaju, a neki razbijaju. Prema tome, to je moj stav. A što se tiče odgovornosti za preuzimanje obaveza za Hrvatsku, pa i štetnih, to nažalost radi vlada. Kako radi, to vidite sami.